Poštovani gledatelji, dobrodošli u Govornicu. Dinarsko gorje proteže se od Slovenije i Hrvatske preko Bosne i Hercegovine pa sve do Crne Gore i Albanije. Tim gorjem hodali su planinarske ekipe od kolovoza do listopada ove godine u sklopu projekta Via Dinarica kako bi među ostalim upozorili na turistički potencijal ruralnog prostora. U Hrvatskoj je planinarska ekspedicija obišla Plitvička jezera te planine Biokovo, Mosor, Prominu, Dinaru, Velebit, Kapelu, Risnjak i Snježnik. Što projekt Via Dinarica može donijeti lokalnoj zajednici dinarskog kraja, te može li planinarenje osnažiti hrvatsku turističku ponudu, u večerašnjoj govornici razgovaraju Alan Čaplar, vodič, instruktor Hrvatskog planinarskog saveza i urednik časopisa Hrvatski planinar. Dobro večer i dobrodošli. Te Marija Jučević iz programa Ujedinjenih naroda za razvoj UNDP Hrvatska, program upravljanja okolišem. Dobro večer i vama. Dobro večer. Evo, prvo pitanje, interesira me zbog čega Dinarsko gorje? Što je to toliko specifično na tom području? Pa naše planine su zapravo prije svega krševite, vapnenačke, one su u blizini mora, ali one su izrazito raznolike. To je, rekao bih, i najveća vrijednost Dinarida, da su oni bitno različiti u svom sjevernom dijelu, u svom južnom dijelu. Na kraju krajeva i naši otoci su prilično različiti od planina u unutrašnjosti. Rekao bih da je upravo ta raznolikost glavni adut zašto su Dinaridi toliko lijepi. Isto tako ne treba smetnuti suma da su oni razmjerno lako pristupačni, tako da se razmjerno lako mogu povezati u jednu turističku ponudu na način da domaći i strani gosti kada žele upoznati nešto više od naše obale mogu u tim planinama pronaći mnogo što vrijedno i lijepo. Gospođo Jučević, radilo se o jednom regionalnom projektu na kojem je sudjelovalo puno država. Kako je to izgledalo? Kako je ta suradnja izgledala i koji je krajnji cilj samoga projekta? Pa ovako, taj projekt potaknuo je program Ujedinjenih naroda za razvoj na razini Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske i mi smo krenuli onako kako inače razvojne agencije krenu sa jednim, ajmo reći, brainstormingom u uredu, krenuli smo slagati projektni prijedlog, onda smo zapravo vidjeli da treba otići na teren, treba razgovarati s ljudima da bi taj projekt zapravo bio prema potrebama upravo tog područja. Na neki način u njemu treba sudjelovati što veći broj ljudi i tu smo odlučili da jednostavno idemo što se kaže obuti gojze, idemo proći to područje i razgovarati sa svima. Je li vama bilo teško proći taj teren? Vi ste profesionalni planinar u jednu ruku, a ti si svojevrsni, vi ste svojevrsni amater. Je li to bilo naporno? Pa na neki način nije bilo naporno, a sa druge strane to je jedan slatki umor i ja sam se zapravo prije puta jako brinula, međutim to je nekako išlo jako lagano, pogotovo sa ovom ekipom i imali smo neku svoju krilaticu koja je meni onako vrlo interesantna bila, znači korak po korak i pogled u vrh. Znači uvijek je taj vrh izgledao nesavladiv, ali malo po malo i... Kao i u životu, što bismo rekli. Kao u životu, to je filozofija od sad nadalje. Treba reći da gledamo videomaterijal koji je snimila profesionalna fotografkinja Elma Okić, koja je zabilježila svojom kamerom sve ono što se događalo u 5 zemalja, sve skupa koliko ste obišli, koliko se obilazilo. Vi ste samo sudjelovali u projektu u Hrvatskoj oba dvoje, tako? U svakom slučaju obilazak Dinaride je jedan jako veliki zapravo projekt. Koliko je dugo trajalo? Mi smo ga nazvali projektom hoda od 1.000.000 koraka. Toliko otprilike koraka treba napraviti u Dinaridima. Nas dvoje imali smo sreću i priliku obilaziti hrvatske Dinaride, s obzirom da je provedbeni partner u Hrvatskoj bila stanica planinarskih vodiča Zagreb, vodička služba Hrvatskog planinarskog saveza. Dakle, kao vodiči smo pružili jednu potporu upravo u tome da pokažemo one najvrijednije dijelove hrvatskih Dinarida i na taj način, kroz jedno pametno planiranje obilaska Dinarida, mislim da smo uspjeli i steći određena iskustva i, rekao bih, sažeti zapravo i prepoznati najkritičnije točke, jer u svakom slučaju osim planinarske infrastrukture koja sada već postoji u hrvatskim Dinaridima, ima još i mnogo što bi trebalo unaprijediti i što će se upravo kroz projekt Via Dinarice u idućim godinama i unapređivati. Kako su reagirali lokalno stanovništvo u kontakt koji ste vi s njima ostvarivali i sastanci, kako je to izgledalo na terenu?
Pa bilo je vrlo raznoliko, reći ću reakcije su uvijek išle iz jedne krajnosti u krajnost, međutim mogu reći da su uglavnom bili jako pozitivni i jako zainteresirani. Ono što se događa u našim planinama je konstantan odljev stanovništva. Jako puno puta smo čuli kad bi se i događala nekakva vrsta turizma, kad bi se malo unaprijedilo u tom dijelu, puno ljudi bi se vratilo, puno više ljudi bi ostalo. Oni već imaju nekakve svoje ideje što bi oni htjeli, imaju nekakve svoje projekte, međutim bez nekoga ko će tamo doći i na neki način koristiti te proizvode, to nažalost ne može ići. Tako da je to upravo uloga ovog projekta. Jedan od podataka kada govorimo o planinama je da tamo živi najviše u stvari siromašnog stanovništva na svijetu. Možda je to i razlog zašto se ovim projektom može pomoći da se bolje živi u takvim područjima. Upravo tako, ja ću reći da njima ne treba puno. To su doista ljudi koji su sretni i veseli i kad dođete njima u posjet onda se zapitate zapravo oko puno toga. Kad dođete, ne znam, ja ću citirati Prpu u Baškim Oštarijama, kad on meni kaže Velebit je čarolija, Velebit je ljubav, Velebit je sve. I on kaže, zanimaju mene i druge planine, ali da je on 2 života, nije mi dosta za Velebit. I kad razgovarate s tim ljudima, nekako život postaje jednostavniji. Ali opet s druge strane, baš zato što im malo treba, to malo im se može dati kroz ovakve projekte. Može li planinarstvo pomoći hrvatskom turizmu? Je li to zanemaren jedan segment koji bi mogao promovirati našu zemlju? Usuđujem se reći da planinski turizam i planinarstvo još uvijek nisu prepoznati u dovoljnoj mjeri kao jedan sastavni i važan dio zapravo hrvatske turističke ponude. Treba međutim reći da planinarstvo u Hrvatskoj ima bogatu i vrlo plodnu tradiciju, dugu već 140 godina i da postoji jedna vrlo razvijena infrastruktura u hrvatskim planinama. Spomenut ću da imamo danas 150 planinarskih domova i kuća, da imamo oko 6000 km označenih planinarskih putova. To je strahovito veliki broj putova. U tom smislu određena infrastruktura postoji i stručna snaga unutar Hrvatskog planinarskog saveza u velikom broju planinarskih vodiča, oko 900 ljudi, 500 markacista i brojni drugi planinari koji zapravo se na različite načine trude da unaprijede tu ponudu koju naše planine imaju. Usuđujem se reći isto tako da uz daljnji trud i Hrvatskog planinarskog saveza se može ipak još mnogo što postići na unapređenju hrvatskih planina i turizma u njima. Izvolite. Ja bih se samo nadovezala, pa bih rekla kako smo hodali sa ovim timom koji je išao cijelo područje od Albanije do Slovenije. Oni su stalno isticali kako je Hrvatska zapravo najrazvijenija u tom dijelu i kako je primjer dobre prakse, ajmo to ovako projektno reći, i za sve druge zemlje u regiji. Pa imamo i konkretne primjere gdje se već radi uspostava partnerstava između stanica planinarskih vodiča, gdje HGSS prenosi svoje iskustva u regiji. Znači, Hrvatska je tu na neki način lider. Kad ste sad spomenuli Hrvatsku gorsku službu spašavanja, njena uloga je vitalna u stvari kod planinarskih bilo kakvih projekata. U Hrvatskoj glavni nositelj planinarskih aktivnosti je Hrvatski planinarski savez. Međutim, Hrvatska gorska služba spašavanja se i razvila iz redova planinara kao sastavni dio Hrvatskog planinarskog saveza. I danas su Planinarski savez i Hrvatska gorska služba spašavanja naravno izrazito povezani na različite načine i kroz školovanje, a zapravo zajednički nam je cilj da kretanje po planinama bude potpuno sigurno i da se poduzme sve što je potrebno da ne dođe do nekakvih nesreća, a u slučaju da se nešto dogodi, rekao bih, to je isto važan jedan dio turističke ponude zemlje, da imamo službe koje su u stanju brzo i pravilno reagirati. Često smo svjedoci toga za vrijeme ljeta kada se turisti upute put Biokova u Japan. Nažalost, u Hrvatskoj još uvijek ne postoji dovoljan broj informacija za strane turiste kad govorimo o našim planinama. To je ono što sam dijelom i govorio. Imamo primjerice 2 kvalitetna planinarska vodiča koji obuhvaćaju cijelu teritorij Hrvatske planinarske zemljovide, ali oni nisu prevedeni na strane jezike. Na taj način je i stranim turistima dosta teško doći do informacija o našim planinama. Siguran sam da će se upravo i kroz projekt Via Dinarica i kroz nastojanja HGSS-a i Hrvatskog planinarskog saveza u idućim godinama raditi na tome da te informacije budu čim lakše dostupne, jer je to preduvjet za sigurnost u planinama. Koliki je uopće interes? Koliko u Hrvatskoj ljudi planinari?
Hrvatski planinarski savez danas ima oko 29.000 članova organiziranih u više od 300 planinarskih udruga. Znači, riječ je o jednoj velikoj zajednici ljudi, a postoji naravno i velik broj ljudi koji odlaze u planine premda nisu članovi. Ali ono što možemo reći, doista riječ je o nekoliko desetaka tisuća ljudi koji redovito odlaze u planine i istražuju što u njima ima. Pogotovo kad govorimo i o strancima koji će tako dolaziti i odlaziti u ovo područje. U velikoj mjeri stranci naravno dolaze najviše u ljetnim mjesecima. Evo, mogu navesti kao primjer da izrazito su zainteresirani za uspon na najviši vrh Hrvatske, planinu Dinaru, koja je i dala naziv cijelim Dinaridima, Dinarskom gorju, ali naravno evo i ovom našem projektu Via Dinarica. Danas u Hrvatskoj, nažalost, međutim, još uvijek ima ljudi koji znaju koji je najviši vrh Slovenije, a možda ne znaju da je najviši vrh Hrvatske na planini Dinari, da je visok 1831 metar i da ima zapravo toliko ljepota da bi svako od nas ipak trebao barem jednom doživjeti tu ljepotu. Svjedoci smo sada i ljudi koji su susretali se, odnosno lokalnog stanovništva koje se susretalo tijekom penjanja kroz Dinarsko gorje. Već smo spomenuli kako to izgleda. Bilo je interesantnih pretpostavljanja susreta kad su se uzimali instrumenti. Bilo je jako interesantnih priča. Ponekad su instrumenti bili u obliku jednog lista. Recimo, to je bio jedan ovako poseban dojam, ali baš nam je svaki oblik kulture i tradicije bio jako interesantan, jer smo recimo vrlo često nailazili na nekakve spomenike i kulture koji svjedoče o suživotu tih planina i ljudi poput recimo mjesta Slopine na Paklenici koji iz 16. i 17. stoljeća, to su predivne kamene kuće koje su ugrađene u stijene ili mirila koja se nalaze po Velebitu i oni svi govore o tom divnom suživotu čovjeka i ljudi u jednim posebnim pričama. Evo sad gledamo upravo i Marija Ramića koji se odlučio vratiti u Paklenicu. Ali evo, nažalost, danas je toga nekako manje. Rekli smo što je krajnji cilj ovog samog projekta. Kako u stvari vratiti te ljude putem razvoja ruralnih područja natrag na svoju zemlju? Pa ovako... To je puno složenih... Nije jednostavno i sigurno je dugotrajno i sigurno je potrebno i puno sredstava financijskih kako bi se uložilo u taj projekt. Međutim, naša ideja je bila upravo prvo ovim slikama i ovim filmovima pokazati koliko je to područje posebno, jer mi to svi zapravo znamo. Ali na slike opet ponovo oduševe i opet ponovo iznenade i zapravo ne znamo koliko je raznoliko i koliko je posebno to područje. Ono što sad slijedi je pisanje jednog pravog velikog projektnog prijedloga na temelju svih saznanja do kojih smo došli i apliciranje vjerojatno na EU fondove kako bismo dobili velika sredstva i onda krenuli dalje. Ministarstvo zaštite prirode je već u stvari na neki način i prepoznalo sam projekt, dalo je podršku na temelju jednog dokumenta koji je izrađen isto na temelju Dinarskog luka u stvari. Upravo tako. Ministarstvo zaštite okoliša i prirode prošli tjedan je u Budvi na sastanku gdje su bili sa ministarstvima iz svih 8 država Dinarske regije. Potpisali su dokument Big Win for Dinaric Arc koji upravo govori o tome kako će se svi predano i dalje zalagati. Taj projekt više je okrenut samim zaštićenim područjima, ali ona i onako čine gotovo najveći dio upravo Dinarskog luka, pogotovo u Hrvatskoj, tako da je to jedan velik doprinos za projekt. Sada idu fotografije koje su također dio samo ove hrvatske ekspedicije, možemo je tako nazvati, tako da možemo vidjeti i kako to i na slici izgleda, ne samo na videomaterijalu. Kod ovih ekspedicija, je li bilo nekih trenutaka opasnosti ili je to bilo sve tako lagano teklo? Pa ovdje je teklo doista onako kako to treba teći zato što je bilo vodstvo stručnih planinarskih vodiča, međutim bilo je i itekako napornih dana jer trebalo je nekad ustati rano ujutro da bi se pripremili za put i tako iz dana u dan u različitim vremenskim uvjetima. Međutim, mogu reći da je ono što je glavno na takvom putu, a to je ipak užitak u svemu tome, bio na prvom mjestu, tako da smo i uživali obilazeći Via Dinaricu. Nekakav moto Via Dinarice, ja ću reći sad prvo na engleskom jeziku jer ga tako koristimo projektno, je Connecting Naturally, znači prirodno povezivanje ili povezani prirodom, možemo različito prevesti. Upravo se to dogodilo s tim našim međunarodnim timom. Vrlo brzo smo postali tim i stvarno smo nevjerojatno dobro funkcionirali i evo bilo je tih predivnih trenutaka
trenutaka. Sad kad sam vidjela fotografiju, onda sad se prisjećam se, da, sad se vraćaju emocije i doživljaji. Bilo je jako interesantno, na primjer, u Biokovu kad smo došli, padala je kiša i otvorili su nam jednu kućicu, naložili vatru da se osušimo, počastili nas nevjerojatno, krenulo je jednostavno, završilo na pravoj velikoj gozbi. I sad, kako sam ja sa svima razgovarala o projektu, dolazim do tih ljudi i kažem im, pa dobro, što mislite o projektu, tako, kakvi su potencijali, potrebe? I to čovjek meni kaže, oprostite, ali ja pojma nemam tko ste vi. Što je nas, mi smo mislili da nas je tako ugostio upravo zato što zna cijelu pozadinu, međutim on nas je ugostio tako ljudski jer je htio podijeliti s nama što ima i proveseliti se. Tako da, evo, to su ti posebni trenuci. Možda su ti upravo detalji, potencijal za razvoj ruralnog turizma i ruralnog kraja, ta neposrednost i ljudska toplina ljudi koji žive u tom kraju. Jedan od ciljeva Via Dinarike je svakako i lokalni razvoj na cijelom tom dugačkom putu od 1.000.000 koraka. Drugim riječima, naravno, planine su po prirodi stvari prostor koji nije naročito naseljen, koji nije naročito razvijen i upravo na tom mjestu jesu najpotrebnija ulaganja. Ali ta ulaganja nisu nekakva ulaganja u masovni turizam, nego naprotiv upravo u takve neke lijepe primjere gdje se uz malo ulaganje može puno toga učiniti da se pomogne ljudima, a s druge strane i onima koji posjećuju taj prostor da se dade mogućnost da dožive ono po čemu je taj kraj specifičan. Ja bih rekla, jedan od primjera koji je na tragu toga je upravo utočište medvjeda u Kuterevu, koje je vrlo interesantno, koje je krenulo od jedne vrlo jednostavne priče, idemo zaštititi medvjeda, idemo ljude educirati o tome, približiti im tu priču, gdje se taj lokalni razvoj jednostavno dogodio sam od sebe. Mi smo tamo spavali u nekom pansionu, išli u neke lokalne restorane, ti volonteri koji tamo rade spavaju kod lokalnih stanovnika. Znači, upravo to je ta pozitivna priča o kojoj govorimo i danas je trend u svijetu da upravo zaštićena područja postaju generatori lokalnog razvoja. Znači, na nekakvoj globalnoj razini zaštićena područja generiraju 20 milijardi dolara godišnje. A upravo ovdje se nalazi najviše, na ovom području, bar kad govorimo o Hrvatskoj, najviše zaštićenih područja što se tiče parkova prirode, nacionalnih parkova, rezervoara i ostalih oblika. Ako samo kažemo da su Plitvice isto dio te priče i da u Plitvice znamo da dođe više od 1.000.000 ljudi godišnje, znači samo možda pola sata ili sat vremena izvan Plitvica su fenomenalni prizori za koje ti ljudi ne znaju. A doista već su tamo i treba im informacija i možda još malo infrastrukture. Ne računamo na svih 1.000.000, ali jedan mali dio. Upravo sam htjela reći za kraj koliko ta infrastruktura još kad se tiče, kad govorimo o planinarenju, što još tu nedostaje? Pa u svakom slučaju infrastruktura danas postoji po svim većim planinama, međutim to su područja koja nisu razvijene i većina te infrastrukture planinarskih objekata nisu zapravo samo održivi u financijskom smislu. Nije ni cilj da se tu razvija, kažem, nekakav masovni turizam, ali da je potrebno napraviti određene ulaganja da bi oni pružali onu svoju osnovnu funkciju, da budu ugodan dom, da budu mjesto koje pruža sigurnost, utočište na tom dugačkom putu. Svakako potrebna je svestrana pomoć. Uglavnom su ulaganja na bazi volonterskog rada, međutim, znamo i sami, objekte na udaljenim i teško pristupačnim područjima nije lako održavati. Koliko je uopće ljudi sudjelovalo na ovom projektu? Kad ovako govorimo, izgleda jako puno, u stvari probrana je grupa ljudi. Da, teško je sad reći broj, neki su sudjelovali u nekim dijelovima, ajmo reći da je 15-ak ljudi sudjelovalo u samom hodu i možda još 10-ak oko pripreme, ali na neki način moramo uključiti sve one ljude koji su bili s nama na putu. Recimo, odradili smo 30-ak sastanaka i sa turističkim agencijama i zajednicama i lokalnom samoupravom i vrlo raznim dionicima društva, tako da svi su oni na neki način dionici ovog projekta, pa taj broj raste. Pomalo raste. Da. Na kraju smo emisije. Hvala vam lijepo što ste bili gosti govornice, što smo progovorili o ovom lijepom projektu i puno sreće u nastavku rada. Hvala i vama. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, toliko od nas za večeras. Lijep pozdrav.